Pozdrav, ovdje nema inspektor Dorijan, danas na pregledu imamo Volkswagen Passat iz 2016. godine sa 132.000 km. Auto pokreće 1.6 dizelski motor sa 88 kW. Također, svi servisi koji su bili rađeni u vlaštenom servisu, rađeni su za vrijeme garancije, kasnije su rađeni privatno. Zadnji servis je napravljen u 11. mjesecu 2023. godine i trenutni vlasnik je drugi. Također, kompletan auto je pregledan sa uređajem koji mjeri debljinu laka, odnosno mikrone, što ćemo mi u praksi pokazati. Što se tiče same opreme na prednjem dijelu, ksenon farovi, parking senzori, svjetla za maglu, sve u odličnom stanju, nema nikakvih većih oštećenja, vidljiva su sitna na poklopcu motora, ali ništa prestrašno. Također, aluminijske felge sa ljetnim gumama, prednje su DOT 2021, zadnje su 2018. Panoramski krov i krovni otvor. Tonirana stakla, a u lijevoj strani nema nikakvih oštećenja, sve je potpuno uredno. Na stražnjem dijelu možemo vidjeti parking senzore, ispod se nalazi kamera za parkiranje, također nema nikakvih oštećenja, kao i na desnoj strani. Što se tiče same unutrašnjosti, stražnja klupa je preklopna, ovdje imamo i otvor za skije, sve je potpuno uredno, ništa nije ogrebano ili oštećeno. Kožna sjedala, Isofix, naslon za ruku, trozonski automatski klima uređaj, sve u odličnom stanju, jako očuvano. Električni podizači za sva četiri stakla, električno podešavanje i sklapanje retrovizora. Oba sjedala su električna, vozačivo je i ima i memoriju. Automatsko paljenje svjetla. Kožni volan. Adaptivni tempomat. Digitalni instrument ploča. Ozonski klima uređaj. Čekamo da se pokrene. DSG automatski mjenjač. GPS navigacija. Dodirni ekran. Također bitno je naglasiti grijanje sjedala, ali također i hlađenje sjedala. Naslon za ruku, sve u odličnom stanju, jako uredno. S obzirom na samo godište auta, može se financirati isključivo gotovinom u punom iznosu. Auto je prilično u dobrom stanju, odličan je za neka veća putovanja, za neku manju obitelj, ima jako dobru opremu, nije velik potrošač, tako da svakako se isplati doći pogledati. Hvala vam na gledanju i lijep pozdrav!